Dobro večer svima. Evo malo dok neke tehničke stvari sam podesio. Nadam se da me svi čujete. Balint Tvarga je na webinaru. Izgleda da me niko ne čuje. A evo ga. <tip> Vodice tamo je glas prvo do pro. Odlično. Evo i Osijek i Subotica sve znači radi. Evo još jedanput, Znači... <tip> naš redoviti webinar svaki ponedjeljak. Ovog ponedjeljka ću ja držati. Biće malo skraćeni webinar jer odlučio sam da ne držimo danas službenu prezentaciju. Imamo dosta slika, želio bih vam malo prenijeti dojmove sa ova dva dana u Minsku. Danas popodne smo stigli kući. Bilo je vrlo kratko vremena, praktički nekih malo više od sat vremena, a inače za ovakav webinar bi trebalo 4-5 sati. Tako da video materijale sada, naravno, moj internet ne može to podnijeti sa ovom brzinom, pa ćete danas vidjeti samo slike, ali o video materijale ćemo postavljati u grupe, pa ćete ih moći na miru i pregledavati. Evo ja znam da svi sada sa nestrpljenjem očekujete nove informacije, pa ćemo danas sve ono što je novo i reći. Inače, bili smo nekoliko dana u Minsku i prekvičer smo imali na Eko festu bilo je 5500 ljudi, što je rekord. I do sada, jer do sada, prošle godine je bilo oko 5000, a evo, unatoč tome što su mnogi već bili i čak i četiri puta, evo meni je to treći put, svi su željeli vidjeti sve ono što je novo, što se dogodilo, što su pripremili, pa ćemo proći malo slike i ja ću vam pokušati to na jedan jednostavan način prenijeti bilo je iz 50 zemalja mogli smo se voziti sa unikarom sa šest sjedala sa unibusom 14 unibusom 48 evo mi smo sa unikarom i sa velikim unibusom se provozali i to ćemo i te video staviti tako da vidite i to evo i Banja Luka i Igor Sviz, dakle, se me čujete. Kao i svake godine budemo u ovom hotelu Belarus, to je jedan veliki, dosta luksuzni hotel s povoljnu cijenu i nalazi se u samom centru grada, tako da i pješice se može malo prošetati, uglavnom uvijek smo zadovoljni sa uslugom. Sve ukupno iz naše regije je bilo oko 20 ljudi iz Makedonije, Srbije, Hrvatske i Slovenije. Slovenci su ovog trenutka u Varšavi, tako da putuju i oni su došli sa kombijema, a jednim kombijem, a jedna ekipa iz Makedonije, zadnju sliku što su objavili su u Frankfurtu, tako da i oni isto još putuju, a vidim da je Atila stigao kući, drago mi je, on je bio dio naše ekipe. Kristijan je, nadam se, u Beogradu, jer mi smo iz Budimpešte izašli van iz aviona, on je nastavio put u Beograd, tako da je i on već blizu kuće. Evo naša mala ekipa koji smo se držali zajedno, nas pet, Kristijan, Atila, Nataša i Miroslav. I stvarno smo evo, uspjeli puno fotografija napraviti, video materijala i bilo nam je jako lijepo. Od nekih deset sati, pa sve do skoro 17 sati smo bili na eko festu i mogu vam reći da pauza za ručak, neki 20 minuta što smo sjeli, a sve ostalo smo šetali, vozili se i stvarno je dan proletio baš onako jako, jako brzo. Evo dio ekipe Baškin, Vasko, Robert, a Kirili vjerojatno slikao sa našim junickim to je ekipa znači sa Kosova i iz Makedonije i oni su isto bili jako oduševljeni što su prvi puta uživo mogli vidjeti ovu tehnologiju. Inače, kao što sam i rekao, posjeta je bila prilično velika, međutim, ovog puta je organizacija bila stvarno na nivou, evo samo za Unicar se, mi nismo puno čekali, možda pola sata da se vozimo, a evo ekipa iz Makedonije, oni su nažalost dva i pol sata čekali, ali im se isplatilo jer su na sva tri vozila kasnije išli ponovo i dobili su i s vožnju, mislim ništa nije trebalo naravno platiti za vožnju, tako da su se mogli malo i tamo isto provozati. To je jedan jedinstveni osjećaj, bez obzira što smo se prošle godine mi već i vozili u Unibusu, ali evo sada taj Unicar on, onako baš na onoj stazi što se digne gore visoko 20 metara i baš je bilo ono posebno. Evo prvi puta smo mogli mi vidjeti uživo i Unimobil, imam i jedan video isto, mogli su ga neki provozati tako neki krug od 50 metara, i normalno, potpuno je nečujno vozilo, znamo da je to vozilo za prijevoz osobe sa invaliditetom. i e, naravno i dvije zdrave osobe isto tako se mogu voziti, i evo sad vi to gledate ovako na slikama, međutim, uživo je stvarno posebno vidjeti. I ono što je mene iznenadilo je vrlo visoko vozilo. Ja sam mislio da je to neki mali gradski auto, ali stvari morali su ga dosta visoko napraviti, jer invalidska kolica od nazad se mogu, znači, evo baš jedna žena tamo isprobavala i mogla je bez problema ući, a žena je malo jača bila, po mojoj procjeni nekih 140 kila, već samim time je invalid, jel? ali uspjela je bez problema, spustili su, inače se i vozilo spusti malo, i e, tako da olakša znači e, da može osoba sama ući, izgleda potpuno moderno, e, znači ništa ne zaostaje za zapadnom konkurencijom, ima najosnovnije tipke na upravljaču i naravno može se znači, sa rukama sve raditi tako da nisu ni noge potrebne uglavnom evo za tako malo vozilo ali ima, ima lijepi oblik i uživo tako da je, evo ako krene proizvodnja onda će siguran sam postići dosta veliki uspjeh na tržištu. Malo smo gledali gdje se to puni, jel? znamo da se puni od 8 do 12 sati i na 220 utičnici, tako da se svako može, tko ima naravno kuću, u svojoj garaži ili priključiti na drugi način da si može napuniti baterije. No, to je jedan prototip, za serijsku proizvodnju će sigurno biti još i poboljšanja. Zato su i dali ovdje malo na testiranja, tako da su ljudi mogli napisati dojmove i o svemu tome. Uglavnom bilo je lijepo vidjeti da Skyway se brine o okolišu, brine se o osobama sa posebnim potrebama, jel, ljudima koji su u invalidskim kolicima, i to je jedinstveno vozilo na svijetu koje može znači osoba sa invalidskim kolicima samostalno, bez ičije pomoći pristupiti vozačkom sjedalu i znači uključiti se u promet i voziti. Tako da je evo uglavnom vrlo je praktično napravljeno, mogu se ta sjedala i vaditi i pomjerati da bude što jednostavnije evo naš stari dobri ulaz na sa njim je naš junitski radio prva testiranja i on stoji odmah na samom ulazu evo naša ekipa iz makedonije fali robert ovdje možda je on fotografirao uvijek jedna osoba fali ali vidjet ćemo ga na drugim fotografijama Evo malo sam i od Baškima uzeo neke slike. Baškim je jedna super osoba koja je svakoga u, i na Eko festu <laughs> i u dvorani e, jučer u, u Minsku sa svima se sprijateljio, sve je slikao, snimio i siguran sam da on ima najviše e, materijala. <clears throat> Sami Eko fest, odnosno EcoTechnoPark je u odnosu na prošlu godinu bitno moderniziran i tamo gdje je nekada, gdje je prošle godine bio šljunak, sada su tu izgradili ili asfalt ili ovako posadili, naravno jako, jako puno zelenila i tu se stvarno čovjek dobro osjeća. Imate osjećaj da se nalazite u jednom gradu budućnosti, ali ne betona. Znači asfalt je minimum samo ono za hodanje na stazama. Nego da se vratili ste se u prirodu. Još onaj bjeloruski svježi zrak, bilo je nekih 20-22 stupnjeva sva tri dana i baš se čovjek onako dobro osjeća. Uh, i taj kisik što udišemo svježi čisti zrak ili Marina Gorka nekih 65 km udaljeno od Minska koji isto uh, apsolutno nije zagađen i sve je čisto. Uh, naši suradnici koji su sa nama prvi puta bili, bili su izuzetno oduševljeni i stvarno evo ja, ja nisam vidio čišći grad, nisam bio još u Singapuru ali čujem da se natječe sa Singapurom da bude, znači ta dva grada su važe za dva najčišća grada na svijetu. I evo, ljudima koji žive u Minsku da imaju tako čisti zrak. Evo mene je uduševilo da sam mogao dotaknuti, vidimo uvijek na slikama, i e, naš UniCar koji je napravljen za RTA ministarstvo transporta Dubaja i e, evo nekoliko slika e, zašto je to važno zato što će to biti prva vozila koja će voziti sa komercijalnim e, na komercijalnim ciljanim projektima znači prvo ovo u Dubaju. Razgovarao sam sa članom upravnog odbora sa Solarom Františekom koji mi je rekao baš dok smo čekali za Unicar da se očekuje šarđa da bude gotova za nekih dva do tri mjeseca, ali on se nada da će to biti za dva mjeseca gotovo. Pa evo ako mi budemo išli u Dubaj u 12. mjesecu, još, evo još uvijek se svađam sa organizatorima, na kraju ćemo mi sami to morati organizirati taj put, ali neću sada o tome. Uglavnom ako budemo išli 11. 12. mjesec, šarđ će biti potpuno gotova i tamo će biti sve spremno za vožnju, a ono što je najvažnije da ova vozila idu u Dubaj, u grad, i on mi je isto to potvrdio da ove godine počinje gradnja a e, iduće godine znači 2020 ne znaju da li će uspjeti završiti ali u 2021 na početku godine će svakako biti gotovo 21 stanica je i to nije tako velik projekt 15 km međutim stanice su problem pričao nam je kako je, još nisu došli do zemlje, znali su iskopati negdje i 30 metara, i samo je bio pjesak. Znači, u pjesku se mora sve to raditi, i zbog toga je jedna posebna tehnologija koja je izuzetno usporava, i ja sam to i s vlastitim očima vidio u Dubaju, da temelje jako dugo rade, praktički duže nego, Uh, ovaj, zgradu koja ima 50 katova. Znači temelje rade ne znam 6 mjeseci, a zgradu podignu za 2-3 mjeseca do 50 katova. <coughs> Čuo sam negdje da kinezi čak i 4 katova dižu dnevno, znači stvarno to ide brzo. Uglavnom, uh, ova vozila idu na prvi ciljani projekt, uh, tu se znači ove godine nećemo moći voziti, to znamo. Znači krajem sljedeće, godine će ovo biti u funkciji u Dubaju i oči su uprte u taj projekt tako da će na to biti jedna velika odskočna daska jer sve veći veći interes e, junitski je nažalost morao stopirati ne prima više nove e, projekte e, ka, zamolio je i nas da kažemo svima da se strpe malo jer toliko imaju projekata da jednostavno ne mogu ih ni obraditi ni odgovoriti nego žele sada ovo što su potpisali e, ugovore, žele to e, početi graditi, a to je ne znam koliko možda 10-15 siljanih projekata, a to je sasvim dovoljno da firma znači, e, stane na svoje noge i da počne. Da, da ima zaradu, da može isplaćivati i dividende, da se pripremi na izlazak na burzu, dakle, to je sada najvažnija stvar. Znači, ne može sada uzeti e, tisuću ciljanih projekata pa sa svima razgovarati, krenit će sa ovih desetak, petnaest i onda, onda će poslije se širiti, znači, a, e, treba obučiti sve ljude, <kluh> naučiti ih, znači to je jedan stvarno veliki složeni proces. Ovo je jedno vozilo koje, evo, mi nismo tamo mogli dokućiti za čega služi, znači neki su rekli za ribolov i tako, ali evo to je isto jedna, jedna vrsta unibusa gdje stane tako desetak, 12 ljudi i Uh, on nije bio vožen, on je samo bio izložen, tako da smo ga mogli malo razgledavati. Naravno, bili smo i u uh, dobro starom muzeju i evo ovdje možete vidjeti znači, sve investitore koji su do 16. četvrtog junitski je dvije i 17. investirali, minimum kupili 1000 dionica. Njihova imena su trajno zabilježena sa bijelim slovima na kao bijela znači bijele zvijezde na plavom nebu, znači trajno tako da je Nataša vidjela svog tatu Rajka i evo pokazala nam je gdje se njegovo ime nalazi. Ovo je u muzeju od Junickog prvi radni stol. To sam možda već jedno i pokazao, ali uvijek imamo novih ljudi koji nisu vidjeli. Evo, sa time je počeo prije četrdesetak godina i evo, lijepo je to i vidjeti. Njegovi znanstveni radovi, diplome, slikao sam samo nekoliko, znači od 80 ih godina pa tako stare. Onda e, imamo ovaj, ovu e, nagradu, <gled> diplomu, e, što je e, isto dobivena za najinovativniji e, transportni projekt. E, evo, tu se može vidjeti, ovo je bila stanica za Univind, to je ovo vozilo sa sa dva mjesta on je vozio i to jako brzo bilo ga je jako teško i uhvatiti par puta nam je pobjegao sa njim se nismo smjeli voziti vjerojatno zato što je samo za dvije osobe pa bi jako dugo trajalo ali je on svaki pet minuta otprilike napravio jedan krug do kraja eko parka i nazad i čak smo znali uhvatiti Univind, ovaj je Unibus 48, i Unibus koji juri 500 na sat, zajedno sva tri sa slikama, ali ja nemam sada tu sliku, ne mogu vam pokazati, kako voze. Ovo je bio jedan Unibus koji juri 500 na sat, znači taj U4362, on je bio izložen, to je taj model koji su izložili u Berlinu na Inotransajmu, znači šest osoba, i on će ići na testiranje i dobivanje dozvolom u Šarđi, sad kad bude gotovo, za dva, tri mjeseca, tako da će se tamo onda napraviti homologacija i dozvola, to će trajati nekoliko mjeseci isto, ali sljedeće godine će on biti spreman za vožnju, i u Šarđi sljedeće godine će se vjerojatno prvo delegacije i tako važni ljudi koji sudjeluju u projektima i koji dogovaraju kupuju te ciljane projekte to će se moći znači, tamo a znači jedan je bio samo ovako izložen da ga možemo vidjeti jer mnogi nisu bili u berlinu a ovdje evo možete vidjeti znači on je isto stalno vozio i to je prvi puta da smo mogli vidjeti taj Unibus isto da se vozi. Naravno, tu nije, ne, to je 400 metara, tu nije postigao tu brzinu. Uglavnom su tu, Univind ja mislim da je išao jedno 60 do 80 na sat, a ova, ova druga vozila su tako 40-50 km na sat puštali. <clears throat> Vidio sam na stanici gore, na drugom katu, su je bila stručna ekipa koja je uz pomoć jednog laptopa upravljala znači sa svim tim vozilima i tu smo mogli i pustili su nas tamo gore da to sve vidimo. I tu smo se mogli uvjeriti da je ovaj realan pravi projekt, projekt budućnosti koji će promijeniti smjernice u gradskom i međugradskom prijevozu i vrlo e, siguran način prijevoza koji će omogućiti ljudima da brzo doputuju da ne moraju čekati evo mi smo u budimpešti skoro sat vremena čekali dok smo izašli iz aviona samo dok dobijemo prtljagu jel znači, a ovdje se izvadi prtljaga kao iz auta i ide se dalje <clears throat> brojne zanimljivosti su bile u parku puno novoga, to je onaj most koji pokazuje tehnologiju, kako se čvrstina i dužina može napraviti uz pomoć lake konstrukcije koja je elastična. I sada sam i ja isto prvi puta bio na tom mostu. Zatim taj Sky Beach, plaža, tu su izložili isto neke zanimljivosti, djeca su se mogla igrati, bilo je tako da zanimljivo i za njih. Jedino se pecat nije smjelo, to su rekli da niko ni ne pokušava. Pardon. Idemo dalje. Ovdje se može vidjeti kako je staza lijepo uređena, dugačka ima šest različitih trasa ovdje ih ima pet Šesta je na jednom sljedećem slajdu to je teretni program i tamo su premjestili tamo smo isto mogli otići evo, tako da je bilo evo za zabavu e, djeci e, junitski je držao predavanja koliko smo mi mogli pratiti, naravno nismo ga slušali, pošto je na ruskom bilo, ali nekoliko sati je govorio. Međutim, ta predavanja, znate da će biti skinuta i u 10-15 minuta, sad to ide prevoditeljima, prevešće se sve titlova, će se biti na hrvatskom jeziku titlovi, i kako budu gotovi, tako ćemo ih objavljivati. On je sigurno jako puno informacija govorio, međutim, pošto ne razumijemo ruski jezik i da i nešto razumijemo, bilo bi teško prenijeti te informacije, mi smo odlučili da cijeli ekopark obiđemo, da sve slikamo, da sve snimimo, da vam damo što jasniju sliku što se tamo događalo, a ovo će biti uskoro na YouTube-u objavljeno i siguran sam da će biti jedno 15 filmova koje ćemo znači onda moći dobiti te sve informacije. On je sigurno govorio o novostima, o šta se događa u Dubaju, o tehnologiji, sa kojim problemima se kompanija susreće, kako nalazi rješenja kako, kako je vizija budućnosti sve tako da ćemo to imati evo neko je mogao to slušati jel u kući znamo da je bio live prijenos 50.000 tisuća ljudi je gledalo slušalo čak u jednom trenutku to je stvarno velika gledanost znači da jako veliki interes svih zemalja u svijetu, posebno Vjetnam sada, vidjet ćete slike i sa seminara, 17 top eksperata i sada jedan novi prvi vijetnamski Sky ekspert nastao, tako da on stvarno ludo rade. Tamo gdje je bilo zanimljivo, evo, od Junickog i to, ko naravno razumije ruski, mogli su ga slušati. Ja ne znam sada, bilo je tamo možda nekih prijevoda na neke jezike, hrvatski, mađarski nije bio, uglavnom, evo, mi smo odlučili da idemo i da snimamo. Ovo je okretište, isto vrlo zanimljiva. Ono što je specifično za Skyway je to da je svugdje laka konstrukcija i da se sa puno male, manje materijala može izgraditi i zato naše cijene na tržištu će biti izuzetno konkurentne. Ja imam jednog investitora u Osijeku koji je tražio jednu pravu sliku, vjetrenjače, ovo je sad slika na videu, sam snimio kako se vrti, kad je pojačao vjetar da vidite kako prži, i solarne elektrane, znači sa time da se napaja ovaj sistem, naravno u Šarđi već to rade i u Dubaju i u centru, će isto biti vjerojatno tih solarnih elektrana, znači da bude i čista energija. Uglavnom, evo sad sam malo i bolje poslikao, ovo je ulaz naš, naš ulazak u Unicar, ja mislim da je čak Kristijan i uspio objaviti neke video, moj mobitel pravi izuzetno velike piksele, jako veliku rezoluciju, nešto sam smanjio, ali ja ću ih postaviti isto na YouTube, samo upload mi je slab pa stvarno sporo ide. 100 MB, ma sigurno 2 sata mi treba. Onda vozili smo se sa velikim unibusom, znači tu stane u jedan odjeljak, da tako kažem, 24 i u drugi isto tako 24 osobe. Mislim da su oni 23 jer imali smo i pratnju. Evo pa smo isprobali taj. On ne izgleda toliko veliko, ali to vam je jedan autobus, 48 ljudi, samo što, naravno, sasvim drugačije. Taj unibus isto visi, ali udobnost je fantastična. Znači, tu nemate osjećaj da se njišete ili nešto, čuje se samo lagano zujanje, čak su nam rekli kad se poveća brzina na 100 km, između 80 i 120, onda je nekako i najtiši, najljepši za vožnju, a to je u stvari brzina koja će se koristiti u gradu, najčešće 80 do 100 km, međugradski će moći znači, potegnuti do 150 km na sat. Evo jedna fantastična slika, znači ispod je taj Unibus, a iznad se kretao Unibus, taj naš najbrži. Ovdje desno možete vidjeti da grade još jednu stanicu, to je stanica koja će primati teretne, Unicar, ne Unicar, nego Unitruck, i do 50 tona nosivosti će se raditi, Znači, to, to je još jedna trasa koja se e, gradi. Jednom prilikom je Junicki rekao, mislim, 2017. kada smo prvi puta bili, da par će se uvijek dograđivati. E sad imat će i tu, a imat će i specijalnu izvedbu u Šarđi, e, koja će biti sad gotova, i tamo će više tamo će biti za prezentaciju, a Eko Fest će ostati ovdje u Marini Gorka, i tu će se tehnologija, a u Šarđi, znači kod Dubaja će više biti ovako za kupce. Znači delegacija, privatni investitori, i država grad će doći tamo na prezentaciju gdje će moći sve isprobati i brzine 20 km će graditi. Za taj Unibus da može i sa krivinama tako da može i testirati. 500 km na sat. Evo ovdje se dobro vidi stanica za Univind, tu ima stepenice, ali tu nas nisu puštali gore. Jako puno volontera je bilo, praktički svi koji su nam te hostese i, i ljudi koji su organizirali, razgovarali smo sa njima da... Oni, oni, su jednostavno volonteri i njima je super ovaj projekt, došli su da pomognu u organizaciji jer stvarno je tu trebalo preko znači pet i pol tisuća ljudi zbrinuti. Ova mala oznaka U1 to je značila da je ova stanica za U1 i tu se moglo voziti sa Unibusom sa ovim za 48 mjesta. Ovo je inače ulaz u Eko Tehnopark, tu desno su se naredali autobusi koji su ostali. Jel? Mnogi autobusi su više puta navraćali. Uglavnom sve je bilo ok, nije bilo nikakvih problema, e, nitko nije stvarao nered, Ni, n, policija nije trebala reagirati. Oni su samo povremeno kružili tu da vide jel sve u redu. Uglavnom je stvarno lijepo. Naš Junicki, to je od željeza znači napravljena statua. E, I njegova supruga nadežda košareva sa kojom smo evo upravo jučer prvi puta se uspjeli slikati. Dao sam mobitel jednom tamo malo starijem čovjeku i on je za tih 10 sekundi napravio 80 fotografija izgleda da je veliki stručnjak ali izabrao sam jednu pa ću vam kasnije i to pokazati ovo je kiril badulin njega smo isto uhvatili on je jedan od prvih ljudi u skvu on je prezentirao važnim ljudima delegacijama tehnologiju prezentira tako da evo vrlo rado kaže da se slikamo Evo imamo i s njim jednu uspomenu. Evo, Nataša je uspjela uhvatiti Junibus i jedan i drugi u istom pravcu. Tako smo, evo i to mogli. Evo naša makedonska ekipa u Unibusu. Oni su isto fotografirali. Evo sada mogu i oni reći da su se provozali. E, slikali se malo sa vijetnamskom ekipom. Vjetnamaca je dosta bilo, vidjet ćete i na Bini, nas su napunili, oni stvarno rade veliki promet i uz njihovu pomoć brzo prelazimo i ove faze. Ima trenutno tri velika investitora koji su odmah spremni otkupiti, ali Junitski trenutno im neće udovoljiti svim njihovim željama za 14. i 15. fazu, praktički bi samo jedan investitor mogao odkupiti oba dvije faze, jer raspolažu sa velikom svumom novca, ali evo ne želi pristati na njihove uvjete, tako da za sada ostaje ako se ne dogovore, ali najavili su da će ova 13. faza sada od početka jeseni biti gotova, pa ćemo vidjeti onda i dalje. Evo, je jedna dobra slika, znači jednog mosta. E, ispod tog mosta je ovaj Eco, Eco Future. Tu su sva imena ljudi koji su kupili one prošle pakete. Evo, ja sam tu našao e, dva investitora. To je naš Vedran Jakšić iz Osijeka, Vera Spadriosu, e, mama od Kristijana. Evo, oni su isto znači tu na ovom spisku. Sve ono što oni najave da i ova sada e, produžili su jel ovaj paket za e, e, eko, eko Fest od 1000 dolara tako da još uvijek možete ih kupovati i vi ćete isto biti znači koji ste kupili koji smo kupili e, imena će nam biti isto tamo negdje e, zabilježena Evo imali smo vremena pošto nismo slušali predavanja u živo da vidimo malo i ovaj voćnjak. Evo, kaže Alenka u svom govoru da će dobiti cca 50 milijardi dolara na Dubai Expo i mnoge druge pojedinosti. Nagađenje možda u desetom mjesecu. Da, to će biti jedan dobar poticaj ako to bude i naravno da će ubrzati jer najčešće uvijek je novac taj koji usporava sve. E, onda smo malo obišli i taj botanički vrt. Evo, dobili smo ideje malo kako se taj humus priprema. Inače, ako niste znali, oni su pozvali sve. Mi nismo smjeli avionom nositi, ali donešeno je iz 90 regija i zemalja uzorci zemlje. I ta zemlja će se koristiti za jedan jedinstveni relikvijski humus i taj humus bi mogao obnoviti bilo koju vrstu tla, čak i pustinski pjesak. I taj humus, znate da Junitski ima tehnologiju i to se evo, koristi. Evo, ja sam snimio, sad nisam stavio tu sliku, jedna žena je izvodila jednu veliku mrkvu, ona je bila veličine pola litre ove boce za vodu i stvarno lijepo. Oni su dozvolili da ko hoće nešto pojesti, bilo je tamo puno paradajza, salate, svega. Evo cikla je izuzetno velika, baš ono fino uspjeva, iako je tamo prosječna temperatura, ljeti puno niža nego kod nas. Uglavnom taj humus oni ozbiljno pripremaju. I sada, sada, kada kad povećaju taj humus i sve, moći će puno zemlje i tako i u šarđi, a i dalje znači gdje bude bilo potrebe da se to radi. Evo ovaj taj teretni program, znači ima dvije vrste teretnog, tako da smo i to, evo malo smo prošišali kroz Očak. Evo to je taj teretni, to smo već vidjeli, ali pošto je bio tamo, pa smo ga malo uslikali, primijetio sam da su ga poboljšali, jer više se ne klima, znači on stoji izuzetno čvrsto, ja sam prije dvije godine ga mogao podizati i mrdati, a sad je fiksiran i pogledao sam iznutra, su stavili puno jače vike i drugačije, drugačiju eh, tehnologiju koriste. Evo naš Baškim, ovu osobu ne moram posebno predstavljati, Mihajlo Kiričenko koji govori, mislim, sedam jezika i on je naš glavni asistent, voditelj svih YouTube kanala i svih programa i, i on, naravno, upućen u sve tajne, pošto uvijek prevodi i Unitskom i ekipi, evo, baš super da ga je uspio. Evo, baš kim je snalažljiv, uspio je i Unitskog zagrliti, mi nismo uspjeli, na seminar nije došao jučer, poslao je svoju suprugu, pa smo nju onda zagrlili i slikali se sa, sa njom. Vladimir Maslov, njegova supruga, znate da on drži ove webinare, član upravnog odbora. On je inače jučer držao jedini predavanje o tokenima u kriptovaluti, ali koliko sam ja razumio polo ruski, polo engleski, nije nam otkrio da se prodaju tokeni. Uglavnom tu informaciju jučer nismo dobili, pa vjerojatno će u sljedećim tjednima to objaviti. Evo makedonska ekipa, malo su se sa nekim sprijateljili. Ja ne znam, nije Indonezija, ali tamo negdje možda neka druga zemlja, možda Gruzija ili neko. Evo onda smo došli do Falcon kluba. Tu je jučer bio seminar, odnosno više mogu reći jedan show, slavlje, zabavni program. E, to su naši prijatelji iz Češke to je vijetnamac koji je regionalni voditelj za Vijetnam, jedan od voditelja, kuratora na štovu. Pa evo, ovo je ekipa, znači Hrvatska, Srbija, Kosovo, Makedonija. Ispred kluba, mi smo pogrešili, došli smo u 10, a trebali smo u 11, pa smo imali vremena malo za slikanje, ali bolje doći ranije nego kasniti, tako da Evo naš Kiril, odličan govornik za Makedoniju. Drago mi je da puno pomaže u poslu. Ja jednostavno ne mogu svugdje biti. Dobar je zamjenik ili bolje reći, bolje govori nego ja. Pošto je Kristijan isto regionalni kurator za Srbiju, i top ekspert. Mi smo evo morali nažalost se odvojiti od naših ostalih članova pa smo dobili neki VIP stol. E, Rozi Mari Kirner za Njemačku i Austriju, kurator i lijevo, e, evo nismo napravili jednu poštenu sliku, e, dvojica iz Indonezije, dva brata, jedan regionalni kurator i top ekspert i njegov brat master, tako da smo sa njima bili za stolom. Ali, evo, Nataša i Atila su bili kod jednih postavljeni, pa Miroslav se okružio sa nekim ženama, on je tamo bio i makedonska ekipa, oni su isto imali zaseban stol, tako da su mogli pratiti kompletnu ovu ekipu. Kratko su se predstavili članovi upravnog odbora, Solar František, Vladimir Maslov, Aleksej Suhodejev, Irina Volkova i direktorska Kapitala Evgenij Kudrašov. Bio je jedan show program, tako da je bilo lijepih plesova, bubnjari su me oduševili, trojice kako su to lijepo. Uglavnom jedan zabavni, zabavni događaj sa maltene nikakvih informacijama, tako da je više bio to jedan show program, oni su to nazvali kao slavlje ali jako lijepo organizirano, znači počelo je u 12 i mi smo negdje, mislim, 5-6 sati završili, iako je bilo još slavlja dalje i plesa, ali onda smo išli u naš hotel. Evo, Baškim sa Vladimir Maslovom, ovo je Christian van den on je nizozemac i on je ambasador Skywaya u Nigeriji, dakle predstavlja Skyway Capital i on je održao isto jedno kraće upoznavanje kako se u Nigeriji radi, 200 miliona ljudi tamo, onda širit će se u Lagos i tako okolne zemlje uglavnom Afrikanci su isto dobro zagrizli. A evo ekipa iz Vijetnama, pozvali su ih malo van jer oni stvarno rade izuzetno veliki promet. Rekli smo 17 top eksperata i sada prvi Sky ekspert iz Vijetnama i naš Štefan Bođar iz Slovačke je drugi top Sky expert. To je nivo koji trebate imati četiri Direktna, dva direktne i još dva u dubini, ali u četiri različite linije, Sky Top eksperta i onda ste Sky Expert, dakle najveći nivo. Oni u kapitalu još uvijek motiviraju, ako se ove godine rasprodaju ove faze, onda će si ciljeni projekti, razgovarao sam sa Solarom, rekao je da sa ciljanim projektima, evo baš u Vjetnamu, su potpisali jedan ugovor i sada se radi ta priprema, odnosno, ne mogu sad sjetiti, riječi, uglavnom i memorandum o razumijevanju, ta tehnička priprema se tamo radi za ciljani projekt i vjetnamci će sami to sve investirati, tako da on vidi da ove godine će i u Vjetnamu isto krenuti jedan ciljani projekt. Inače, pet godina je Skyway Capitala, bila je jedna velika torta, svi smo i dobili jedan komad, bila je ukusna, nije bila masna. E, tako da su i to. Evo naša Nadežda Košareva, ona je direktor string tehnologije, znači ona potpisuje u biti u Europi i projekte i dogovore sve, supruga od našega Junickog. <gled> i silueta, duh silueta čovjeka koji nas je slikao. Vjerojatno je zato uspio napraviti 80 snimaka u desetak sekundi. Eto, nadeždi su donijeli neke poklone. Dobila je iz Kirgistana jednu fantastičnu, nije to slika nego ručni rad onako kao slika je jako, jako lijepo tapiserija sjetio sam se ja sam kao dijete nekada radio takve tapiserije pa su se svi čudili kako muški to mogu ali evo jedan globus sam napravio kao desetogodišnjak ali super je ona lijepe poklone su joj donijeli zahvalili se uglavnom svi se junickom i njegovoj supruzi zahvaljuju na ovako jednoj šansi da možemo mi biti dio toga, i još uvijek, evo, postoji šanse za nove investitore da mogu biti dio toga. Evo opet naša makedonska ekipa, drago mi je da su uspjeli doći, i eh, jedan trio, Atila i Kristijan, sljedeći tjedan će nam Kristijan držati, on će vjerojatno već imati dosta i videomaterijala, tako da malo i više vremena za pripremu. Uglavnom, za one koji nisu bili na samom početku, da ponovim, Šarđa projekt će biti za 2 do 3 mjeseca završen. Ako budemo išli u 12. mjesecu tamo, to ćemo moći sve vidjeti. Provozali smo se sa novim Unicarom, novim Unibusom, 5500 ljudi je posjetilo. Eko park i Dubai ciljani projekt počinju graditi sada za koji mjesec ili koji tjedan 15 km za Expo 2021 da bude u upotrebi. dakle sljedeće, cijele sljedeće godine će raditi tih 21 stanica kaže da to je to će biti najizazovnije. Evo, toliko sam uspio pripremiti da vam malo prenesem dojmove sa ovog Expo je da 2021. godine, ja mislim da je, već sam i ja izašao iz tih informacija, sada je ljeti, ali ukucate i možete vidjeti. Uglavnom za žele da se mogu i Aha, e da, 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 e, Alenka, hvala. Tako je. Tako da, koji dođu na Expo i Njemci su mi rekli, baš mi je i pričala, da oni organiziraju da idu na završni taj Expo, baš tu negdje prije aprila 2021. To ćemo moći i mi isto, ići. Evo sad sam baš vidio iz Budimpešte za 1100 kuna povratna karta Budimpešta Dubaj. Mislim, to je ravno 150 eura, to stvarno nije puno. 10. i 11. mjesec ove godine već imate, možete, ne, ne Viz Air, da ih reklamiram. Možete ići, znači, u Dubaj. Uglavnom, mi planiramo, jel, ja, krajem ove godine jedno krstarenje, Doha, Katar, Abu Dhabi dva dana, Dubaj dva dana i ovaj, gradu Omanu, tako da sedam dana. Ali, evo, nisam uspio sa Kostom dogovoriti, jako dugo im treba, 10 dana, 12 da odgovore, na kraju ništa, ali ćemo moći sa linka pojedinačno uplatiti, kupiti karte i neće biti problema. Evo, ja želim i dalje ugodnu toplu večer, ovdje je puno, puno toplije kod nas nego u Minsku, tamo je ugodno bilo šetat, ali i tamo sam izgorio, na nekim slikama se vidi. Ali jedan veliki dojam, vidjeti opet u život tu tehnologiju, provozati se, evo kako budemo videomaterijale stavili da dobijete malo i o tome. Evo, toliko. E, obećujem da ću snimiti jedan, e, jedan materijal o prezentaciji i o paketima. Probat ću ga malo iskratiti, da ga imamo na YouTube-u ako treba nekome poslati, jer često mi se javljaju ljudi koji webinar da pošaljemo novima. Pa evo, ako uspijemo ovaj tjedan napraviti i staviti, sve da imamo i to. Tako da onda na našim redovitim webinarima više govorimo tako o trenutnoj situaciji, o novostima i sve, da ne ulazimo toliko u te redovite prezentacije. Ja sam ovo snimio ovako, pa ću danas staviti na YouTube, a ako oni postave za 2-3 dana na sa Mirapolisa bit će isto ova prezentacija. Evo, to su sve informacije što smo saznali. Uskoro će vjerojatno biti novih, a silno željno očekujemo i junickog ova njegova predavanja. Hvala vam lijepo, želim vam u ugodnu večer i čujemo se i vidimo se uskoro. Laku noć. Dobro večer svima.